Danas je bio poseban dan na proljetnoj farmi. Fi je očekivala važan paket. To je vjerojatno dostavljač. To je iznenađenje za Toma. I za Meta je bio poseban dan. On se pripremao za veliki sportski dan u gradu. Tako, Tome. Dodatak za košnju. Što misliš, ha? Odlično, idemo ga odmah isprobati. Odličan posao, Tome. Napravili smo posao u sekundi. Pa to je Met. Juhu! Met! On danas popodne ide u grad na veliki sportski dan. Čini mi se kao da trenira u zadnji čas. Hvala što mi pomažeš, Rev. Malo ću trenirati dizanje utega, pa ću biti spreman bilo koga nadjačati. Ručak, Tome. Vratimo se natrag na farmu. Želiš Metu poželjeti sreću? Super ideja. Bog, Met. Bog, Fi. Došli smo ti poželjeti sreću. Sigurno se osjećaš izvrsno od svih tih treninga. Što ti misliš, Tome? Ali Tom nije slušao. Nikad prije nije vidio nekoga tko diže utege. Tom? Dobro, daću sve od sebe. Hoćete li doći navijati za mene? Naravno da hoćemo. Doći ćemo čim završimo s košnjom. Vidimo se kasnije. Dok je Fi ručala, Tom je odlučio i sam malo trenirati. Nije prošlo dugo, a svi su se pridružili Tomovu vježbanju. Bože dragi, što se to događa? Vježbate, ha? Ne brini, Tome. Ako se želiš rekreirati, ima još dosta trave za košnju. Malo kasnije, Met se baš spremao za odlazak u grad kad... Bog, Jerry, upravo sam mislio krenuti. Pukla je cijev od vode. Sigurno se šališ. Dobro. Hvala što si me obavijestio. Možete li to vjerovati? Teren je sav poplavljen. Ništa od sportskog dana. Taj dodatak za košnju je odličan, zar ne, Tome? Završili smo puno ranije nego inače. Zaslužio si slobodan ostatak dana. To je Met. Jesi li siguran? U pravu si. Zašto on još uvijek tu? Trebao je već odavno krenuti u grad. Hej, Met! Što se dogodilo? Nisi li trebao otići u grad na sportski dan? Otkazan je. Cijeli teren je poplavljen. O ne, kakva šteta.
nakon toliko napornog treninga. A dobro, nema veze. Ići ću druge godine. Što je tome? Da napravimo svoj sportski dan. Kakva super ideja! Što ti misliš, Met? Meni zvuči dobro, ali gdje ćemo ga održati? U pravu si. Imamo savršeno mjesto za to. Blizu nam je, lijepo je i ravno. A trava je prekrasno pokošena. Tada! Dobrodošli na Zelenu livadu, na prvi sportski dan na proljetnoj farmi. Sa velikim uzbuđenjem očekujemo prvu natjecateljsku disciplinu, trčanje na 100 metara. Sudac je podigao startni pištolj i... opalio je. Viz je poveo na početku, dok se ostali natjecatelji nisu pomakli dalje od starta. U stvari, Moje krenula unatraške, pa se Vini i Prudi bore za drugo mjesto. Viz je još uvijek u vodstvu. Može li ga zadržati? Da, dok Vini pase travu, Prudi je zaspala, a Mo preživa. I pobjednik je... Vizi! Sada kreće disciplina jaje u žlici. Spremni smo za start čim dobijemo neko jaje. To će biti svaki čas. I da, imamo 3 jaja. Krenuli su. I Rif je brzo zauzeo vodeću poziciju. Ali Rif je ugledao zalutalu ovcu i nije mogao odoljeti da ne krene prema njoj. O, kakva šteta, ispada iz utrke. Sada je Snicker pronašao nešto. Teglu sa šećerom. Ohoho, nije mogao odoljeti toj poslastici. I prepustio je vodeću poziciju Fi, koja je odnijela pobjedu u utrci jaje u žlici. Ojoj, vidimo da naš Rev nema sreće. Sada su Rev i Baz na startnoj poziciji. I to će biti napeta borba između te dvije brze mašine. Rev je vrlo snažan i krenuo je punom snagom. Baz zaostaje za Revom. Ali čekaj, napravio je prekrasan taktički potez. Rev je napravio veliku grešku, a Baz ga je preskočio i prešao ciljnu ravninu prvi. Sad će početi šestonožna utrka. Krenule su. Ojoj, imamo neke tehničke probleme gdje su se natjecatelji zaglavili. I sad morat ćemo provjeriti pravila igre, ali mislim da ćemo to prozvati pobjedom za sve. I centralni događaj današnjeg sportskog dana je odmjeravanje snaga u bacanju kugle između Toma i Meta. Met baca prvi. Sada je Tomov red. Ho! Čini se da kugla mijenja smjer. I opet vidimo da naš Rev nema sreće. I Met je odnio pobjedu u bacanju kugle, dok je Tom završio ovo sportsko natjecanje rušeći brzinski rekord svih vremena. A sada tebi, Met, za osvajanje pobjede u bacanju kugle želim predati ovu divnu šalicu čaja. Hvala, Fi, baš mi to treba. A sad ja želim zahvaliti Fi na organiziranju sportskog dana. 3 puta hura za Fi! Hip, hip, hura! Hip, hip, hura! Hip, hip, hura! Ne zahvaljuj meni, nego Tomu. Da nije pokosio travnjak tako brzo, ne bismo imali gdje održati naš sportski dan. O, Tome,
Što bih ja bez tebe?